Poštovani gledatelji, dobar dan. Pratite vijesti televizije Jadra. Na početku izvemo važnije teme. Splićani spriječili ovrhu nad malim djetetom. Dječak ostaje s majkom. Turistička sezona u punom jeku, pune ruke posla, ima Splitska čistoća. Kaštelani proteklih dana putovali kroz tradiciju i običaje u okviru 8. dana tradicije. Objavljen program ovogodišnjeg Omiškog festivala počinje posljednjeg dana mjeseca lipnja. Pujanke 71 danas su postale centar Splita. Građani su pokazali složnost i hrabrost u obrani majčinog osnovnog prava da bude uz svoje dijete. To pravo je danas obranjeno. Cezare ostaje s mamom. Cezare s Pujanki dignuo je Hrvatsku na noge. Sudbina sedmogodišnjaka, čija majka je pokrenula srca nacije, zapravo je trebala biti priča svakog prosječnog prvašića. Ljeto pred školu Cezare treba razmišljati o pernicama, torbi i knjigama u kojima puno toga piše. No on samo razmišlja o svojoj mami koju beskrajno voli. Ide na vjeronauk, ministrant je, dijete aktivno kao i svako dijete, nikakve razlike nema od druge djece. Oni to mogu riješiti na drugi način. Ima vremena. Ali sad dijete od 7 godina otrgne od majke, znamite koji su to stresali, da se to meni ili tebi ili vašemu djetetu događa, kako vi reagirali. Sudski paragraf natjerao je nekoga da napiše formulu po kojoj dijete treba biti predmet ovrhe. Dijete pa predmet. Po kojoj dolazi naknadno svjestan otac. U njegovoj priči ta majka Nina Kulus čak nije ni predmet. Ona je njemu ništa, a Cezareu ona je sve. Ovdje nije stvar o muškarcima i ženama, radi se o dobrim i lošim ljudima. Mislim da napadati na ženu koja nema ni financijskih sredstava, niti se može braniti, niti ima mogućnosti se braniti, je nešto što već ukazuje na loše namjere onog drugog. Tako da... Pozvali ste premijera Plenkovića da reagira. Je li reagirao? Pa ja vam stvarno o tome ništa ne znam. Ja sam pokušala nešto da se promijeni. Nadam se da će institucije nakon ovog slučaja pozabaviti se zaista, u stvari da će, da oni su trebali reći da se treba ispitati, znači treba se vidjeti koje su loše stvari napravili, a koje nisu napravili. Danas na Pujankama puno zebnje, ali puno hrabrog srca. Svatko je htio biti dio obrane djeteta od ovrhe. Majka Nina vjerojatno je sjedila u svom stanu i čekala specijalce da odnesu dječaka. Djetetov otac trebao ga je preuzeti iz ruku specijalaca. Cezarea zato nitko nije pitao, jer se nad njim sprovodi ovrha. Jel imate uopće komentar na tako nešto, ovrha djeteta? Nemam. To prestrašno. Pa je, mislim da se treba dati prilika majci da... Ona kaže svoje, nije se dala prilika, nije imala sredstava, nije imala za advokate i to je ono što je u stvari problem žena i nje, ona je otišla, pobjegla je glavom bez obzira, čuvala je ovaj... Kako ste rekao, od kolača se ne bježi? Od kolača se ne bježi i naravski ne može niko iz lipog nekog života bižati, nego iz ružnog, spašavala je svoje dite. Minute kao godine. Puno je majki danas stalo na ogradu pred portunom Pujanke 71, čekajući da nebo pošalje jedinu vijest koja može vratiti vjeru u život. Nebo ili pravo, i ta vijest je došla. Ljudi, imam dobre vijesti! Možda vas budemo trebali opet. Jeste tu?
iskreno nadam da smo dobili vrijeme u kojem će sud primijeniti Evropsku konvenciju o pravima djeteta. Jeli imate informaciju kako je dječak sad u ovim trenucima? Nema, nisam ga vidjela. Severina, kako si doživjela ovaj trenutak? Sretna sam. Kako je majka reagirala? Majka? Ne mogu uopće, samo što se nije srušila. Jedva je ostala na nogama. Ko je prenio ovu vijest? Kako je dječak? Ko je prenio ovu vijest? Policija. Kako je dječak? Ne znam, nisam sad dječaka vidjela, jutros je plakao neutješno, i, ali evo, vjerujem da će se sad sve primiriti, da će biti okej. Okay. Mislim da je ovo velika stvar za svih nas, ne samo za Cezareja, nego kompletno za cijelu državu, da se ovako nešto napokon dogodilo, da su napokon ljudi došli, digli se i vidjeli da njihov glas može nešto napraviti. Jer do sada su ljudi vjerovali da se ništa ne može napraviti, da smo brojevi i da niko o nama ne vodi računa, ali kad se ljudi slaže, onda se događaju ovako velike stvari. Nema riječi s kojom se ovo može opisati, jako dirljivo i tužno da je do ovoga moralo doći. Dobili smo ovu bitku, ukoliko ovrha, bude, ovršni ukoliko zakon, bude ovrha. Potrebe, bit ćemo ponovo na istom mjestu. Nema odustajanja, idemo dalje, samo neka zovu, kad god treba tu smo. Odvjetnik Nine Kuluz upozorio je na neke nepravilnosti u postupku. Centar za socijalnu skrb mora pozvati oca, majku i dijete, to se dogodilo jednom. Na taj sastanak nije došao otac, opet simptomatično. Dakle, on ne dolazi, zato što nije u njegovom interesu da ona promijeni tu odluku. S druge strane, jasno zašto ne dolazi. Zato što ona može promijeniti tu odluku, jer vi da vidite njihov pristan odnos koji oni imaju, to biste i sami zaključili. I konačno ljudi iz Kotara Pujanke. Po meni je pravda za sada pobjedila, uz obitelj ostajemo i dalje, borit ćemo se, pružamo potpunu podršku obitelji, ali kažem od srca još jedanput svim ljudima koji su danas došli na Pujanke, od srca hvala. Ovo javno kupljanje proteklo bez ikakve greške, bez ikakvog incidenta, ljudi su pjevali, veselili se, a kulminacija je bilo kad je gospođa Vanda objavila ovu odluku. Vidjeli ste reakciju oduševljenja. I na kraju ostaje pitanje. Možemo li djetetu ovršiti srce, snove, bezbrižno ljeto, nadu za bolji život? Gdje završava roditeljstvo, a počinje ovrha djeteta? Kako djetetu dati šansu da podjednako voli i tatu i mamu, koji su otišli različitim putovima sudbine i života? Zašto uvijek i iznova jedno malo srce treba platiti tako veliku cijenu? Ne želimo da ju plati ni Cezare, ni mali Duje, Ante, mala Mija, Ana, ni jedno dijete, nikad više. Ovršimo sve, ali djetinjstvo ne. Sezona je već odavno počela i brojni turisti u Split dolaze uživati kako bi grad dočekao goste čist i uredan, brine se Splitska čistoća, koja ovih dana ima najviše posla, posebno jer su u pitanju pripreme za Ultra festival. Splitska čistoća nema vremena za odmor. Sezona traje 8 mjeseci u godini dana, dok ni u preostala 4 ne poznaju se praznici, vikendi i nedjelje. Vrijedni radnici nastoje što bolje odraditi svoj posao kako bi Split čist i lijep dočekao svoje goste. Čistoća nema vremena za odmor. Mi smo u centru grada 24 sata i ostalim dijelovima. Kod nas nema praznika, nema nove godine, nema ni jednog praznika, a da čistoća nema barem pokriven centar grada i ono što je najnužnije. U čistoći su spremni na sve. Direktorica Vrduljak tvrdi kako je moto tvrtke onaj ko ne planira, planira neuspjeh. Sve to dovodi do velikog broja zadovoljnih Splićana i njihovih gostiju što se tiče rada čistoće. Pa pogledajte, najveći dio ljudi je zadovoljan i čistoćom grada, isto tako jedan broj turista koji dođu kažu najprije vidimo čist, a onda lijep Split. Naravno da to godi mojim ljudima. Oni imaju vrlo veliki postotak iskoristivosti radnog vremena i to je ono što
ima tako dobre rezultate, da budemo vrlo otvoreni. Imaju naravno i snažne kontrole, a i imaju vrlo precizno zadane zadatke. Prvo iskustvo s Ultrom prije 5 godina bilo je izuzetno dobro. Čistoća se odlično pripremila za taj događaj. Naravno, sama Ultra znači da će biti više ljudi, a s time više i smeća, ali Čistoća će spremno dočekati i ovogodišnju Ultru. Tada je projekt bio samo 2 dana, naravno on je poslije toga narastao na duži period. To za nas u ovom momentu nije nikakav poseban izazov. Mi smo apsolutno spremni, iako za sada još uvijek mi ne znamo ni orijentacije ni broj posjetitelja, znamo samo rok trajanja. Sljedeći tjedan će grad Split održati sa organizatorima sastanak. Čistoća će tada imati sve informacije, ali mi smo i tehnički i tehnološki organizacijski apsolutno spremni pokriti ovu Ultru. To za nas jest izazov, ali ne izazov kojim mi nismo dorasli. Tijekom čitave godine, naročito u strogom centru grada, Čistoća pere ulice Splita. Jedino u slučaju niskih temperatura može doći do otkazivanja. Pranje ulica je najuži centar grada. Znači on se pere svaku noć, iako po programu nedjelja nije dan pranja, međutim mi sebi ne možemo dozvoliti luksus da nedjelju ne peremo, mi peremo cijelu godinu i nedjelju. A tijekom Ultre povećava se broj ulica koje se peru, naročito su to one ulice koje se nalaze u blizini Poljudskog stadiona. Radimo naravno i pranje okoliša ovog stadiona i sve pristupne ulice. Prema tome mi se organiziramo prema događaju. Pošto se tu radi o ogromnom broju ljudi, naravno da mi tada moramo organizirati puno više mehanizacije i puno više ljudi, puno više svega onoga što treba, a mi smo nabavili određeni dio opreme da ubrzamo postupke i čišćenja stadiona i svega onoga što nas čeka nakon Ultre, naravno. Svake godine prije početka sezone zaposli se određeni broj novih zaposlenika. To je jedini period kada Čistoća zapošljava nove radnike, tako da nema mogućnosti političkih zapošljavanja. Za prošlu godinu smo planirali 11 ljudi zapošljavanja. 1.4. tih 11 ljudi, svi su u operativnoj službi, je zaposleno. Kod nas zapošljavanja u toku godine ad hoc, bez plana, nema. Prema tome, naša zapošljavanja su uvijek 1.4. Zašto? U prva 3 mjeseca su najprije najmanji rezultati. Tada je najmanja naplata, tada je najmanja količina otpada i naravno da tada nećete povećavati broj ljudi. Od 1.4. do 1.5. naši ljudi su već sada kao pravi profesionalci. 1.5. oni startaju sa punim elanom u posao i mi zaista uvijek planiramo. Van plana se ne zapošljava u Čistoći ni jedan jedini čovjek, znači nema političkih zapošljavanja. Sve u svemu, Čistoća je spremna za još jednu sezonu u kojoj će se još jednom dokazati kako Split može nositi titulu lijepog i čistog grada. Kaštelani su imali priliku proteklih dana putovati kroz tradiciju i običaje. U Kaštel Novom održana je trodnevna manifestacija 8. dani tradicije koja je prezentirala bogatstvo hrvatske nematerijalne kulturne baštine. 8. dani tradicije, dani hrvatskih tradicijskih obrta i folklorne baštine, održani su u organizaciji Turističke zajednice grada Kaštela, su organizacije Udruge za promicanje kvalitete života, kulturnih vrijednosti baštine Šušur i pod pokroviteljstvom grada Kaštela, Županije Splitsko-dalmatinske i Županijske turističke zajednice. Ponudili su kroz 3 dana pravo bogatstvo narodnih nošnji, plesova, pjesme i običaja Hrvatske. Prigodnim riječima manifestaciju je otvorio gradonačelnik Kaštela Denis Ivanović. Program se tradicionalno sastojao od revije tradicijskih nošnji i obrtništva pod nazivom Nostalgija, Ekoetno sajma i Etno večeri. Prve večeri kroz reviju tradicijskih nošnji i obrtništva Nostalgija predstavljene su dnevne, radne i svečane kaštelanske narodne nošnje koje je izradio Nikola Kapetanović. Namjera organizatora bila je predstaviti Kaštela na jedan poseban način kroz pjesmu i ples, pa je tako publika imala priliku vidjeti i stare kaštelanske plesove koje su izveli članovi KUD-a Ante Zaninović. Niz popularnih glazbi, ali i one manje poznatih koji govore o Kaštelima, izveli su Nedo Kovačević i članice ženske vokalne skupine Kaštelanke, dok su članovi Kuda Putalj bili ulozi manekena, pjevača i plesača, a članovi plesnog kluba Lambada na scenu su donijeli Miljenka i Dobrilu te Zlatove Zmirjane Ojdenić. Mališani članova Kuda Putalj pjesmom i plesom predstavili su stare kaštelanske dječje igre, a posebnu pozornost izazvala je glumica Mladenka Grujica, recitirajući stihove kaštelanskog pjesnika Ive Cvitića od Stoljeća 7.
Uz prodajno izložbene štandove nudila se gastroponuda kaštelanskih i slovenskih jela koje su pripremili članovi društva Srdela iz Kaštela i gosti iz Slovenije, a prihod od prodaje išao je za humanitarnu akciju prikupljanjem dobrotvornih priloga za pomoć teško oboljeloj sugrađanki iz Kaštel Kambelovca, a akciju su pokrenuli članovi udruge Sveti Jeronim. Evo, akcija je krenula ima nekoliko dana, akcija traje još 90 dana službeno. Svi se mogu uključiti na taj način da uplate novce na žiro broj računa koji je objavljen na stranicama same udruge kao i na portalima ostalim. To bi bilo to. Na isto na način ljudi mogu nas, evo večeras i na ovoj večeri kao što smo se sastali ovdje i ko organizira grad Kaštela, mogu donirati sredstva, imamo cure iz udruge koje su tu i na štandu skupljaju pomoć. Pozornost domaćih i stranih gostiju izazvala je reproducirana videoprojekcija na kapljicama mora dimenzije 15 x 25 metara koja se mogla vidjeti i čuti od kule Čipiko duž cijele rive do Kaštel Starog. Ove godine Kaštela se mogu pohvaliti velikim brojem gostiju koji su se priključili humanitarnoj akciji udruge Sveti Jeronim koja dugi niz godina skrbi o potrebitima. Evo, dugi niz godina udruga pomaže svojim sugrađanima. Ovaj put se radi od našoj sugrađanki Ivani Borac za koju prikupljamo sredstva za njezino izlječenje. Radi se o majci četvero djece, tako da evo i ovim putem pozivam sve naše sugrađane da se priključe ovoj humanitarnoj akciji, da daju svoj doprinos preko posebnog računa koji je otvoren pri udruzi Sveti Jeronim, tako bi naša sugrađanka evo uspjela nabaviti lijekove i pobijediti tu opaku bolest. Druge večeri predstavljeno je bogatstvo hrvatske baštine kroz tradicijske plesove i glazbu te hrvatske narodne običaje, a na scenu su ih donijele članice trofejnih kaštelanskih mažoretkinja, Kudovi jedinstvo, Ante Zaninović, Putalj, Prijatelji Ojkavice s najstarijim diplarom Markom Matasom, Nedo Kovačev, Klapa Šinjorine, vokalna skupina Kaštelanke i učenici obrtničke škole Split, zanimanje krojač i modni tehničar. Publika je tako proputovala kroz Slavoniju, Velebit, Podravinu, Međimurje, Zagoru, Korčulu, a taktovima slavnog hrvatskog skladatelja Jakova Gotovca uz izvedbu završnog kola Eros onoga svijeta, kojeg su posjetitelji također mogli gledati na videoprojekciji na kapljicama mora, završeni su 8. dani tradicije. Povodom Dana državnosti u gradu Hvaru održana je prigodna sjednica kojom su predstavnici grada zajedno sa svojim gostima proslavili jedan od najvažnijih dana moderne hrvatske povijesti. Premijer je na svoj otok poslao izaslanika državnog tajnika Krunoslava Katičića, a na samoj sjednici prisustvovali su brojni ljudi iz političkog, kulturnog i znanstvenog kruga najsućanijeg hrvatskog otoka. Predsjednik gradskog vijeća grada Hvara Jurica Miličić na početku svog obraćanja je istaknuo važnost zajedništva. Simbioza između svih gradskih vijećnika, samog gradonačelnika ali i građana grada Hvara može dovesti samo do napretka, a svima je cilj da grad Hvar bude bolje mjesto kako za život tako i za odmor. A iduće godine Hvar slavi veliku obljetnicu. Nadam se da ćemo svi zajedno dragi sugrađani sa vama, sa novim gradonačelnikom Ricardom Novakom i njegovim zamjenikom Guzmanom, raditi za bolji Hvar, jer to on to zaslužuje. To je nam turistički biser naše domovine, biser iduće godine, već to je upoznati, svi slavimo 150 godina organiziranog turizma. Nadam se da ćemo tu obljetnicu dostojno obilježiti i proslaviti kako zaslužuje grad Hvar i njegova duboka povijest, tradicija i sve što ide uz to. Predsjednik gradskog vijeća povodom Dana državnosti prisjetio se i onih koji su poginuli u Domovinskom ratu te je istaknuo kako se zbog njih i njihove žrtve treba nastaviti raditi. Nadam se da ćemo nakon 4 godine ovog mandata moći kazati da smo ipak nešto napravili, da se ipak nešto kreće. I bitna su djela, a ne velike priče. I vjerujem, kako sam rekao i na konstituirajućoj sjednici, ponovit ću danas, za bolji Hvar, jer kad se male ruke slože, sve se može, zato ime živjeli i dek se sjetimo naše drage domovine, svih onih koji su dali puste živote za ovu Hrvatsku, da shvatimo da treba raditi za bolje sutra i da nije sve u šoldima, nešto je i u dalima i djelima. I zato vas pozivam da svi zajedno
zavrnemo rukave i počnemo raditi, da kako da se prije nešto radilo, možda reći ništa se nije radilo u gradu, radilo se, ali može se puno bolje i vjerujem da svi zajedno hoćemo i to možemo zajedno ostvariti. Za kraj svog govora Miličić je preoblikovao poznatu izjavu američkog predsjednika Johna Fitzgeralda Kennedyja. I da se propitamo, kako kazao veliki američki predsjednik Kennedy, što si ti dao za svoju domovinu, ili da kažem, parafraziram, što si ti dao, dragi sugrađane, za svoj grad Ford? Ajmo nešto svi zajedno napraviti, u to ime živjeli, hvala lijepa. Dan državnosti na Hvaru proslavio se i prigodnim domjenkom za sve okupljene, a posebno je bilo i na misiji u Hvarskoj katedrali. Dan državnosti je bio posljednji dan drugog produženog vikenda u lipnju, a lijepo vrijeme je i na taj dan, koji je za Hrvatsku državu od velikog značaja primamio brojne turiste, kako strane, tako i one domaće, da svoj produženi vikend ili godišnji odmor, koji se vezao i na dan državnosti, provedu na najsućanijem hrvatskom otoku. Više od pola stoljeća u Omišu se održava Festival dalmatinskih klapa. Riječ je o manifestaciji koja je uvelike promovirala povijesni način dalmatinskog pjevanja, klapsko pjevanje. A u gradu na Cetini objavljen je program ovogodišnjeg festivala koji starta posljednjeg dana mjeseca lipnja. U petak 30. lipnja započinje novi Omiški festival dalmatinskih klapa. Biće to 51. izdanje festivala koji simbolizira najpoznatiji dalmatinski način pjevanja, klapsko pjevanje. Iako će službeno otvaranje biti u petak, već su se i ranije održavala natjecanja koja su u sklopu ovog festivala, ali su lokacije bile izvan Omiša. Iako je zapravo program već počeo, jer smo imali već večeri dislocirane u Komiži, Blatu na Korčuli i Bolu na Braču. U Komiži smo imali jednu revijalnu večer posvećenu majstru Dinku Fiju. U Blatu imali smo večer mješovitih klapa, već smo podijelili nagrade u toj kategoriji, a u Bolu na Braču imali smo tradicionalnu večer klapa debitanata. Ove godine imali smo 9 debitanata, 5 ženskih i 5 muških klapa i najuspješnija ženska, najuspješnija muška klapa izborili su pravo sudjelovanja na izbornim večerima 51. festivala. Ukupno će na festivalu sudjelovati preko 80 klapa, od čega njih 35 u nagradnim kategorijama. A ono što je novo na repertoaru je to što se nakon više od 10 godina u festival vraća večer izvornih napjeva, gdje će se pjevati stare dalmatinske pjesme u akapeli. Naime, u toj večeri se pjevaju isključivo izvorni tradicijski napjevi, ali oni koji smo umjetnički redatelj Duško Šarac i ja odabrali, dakle 50 starih jednostavnih napjeva, a koji dugo godina, niz godina nisu izvođeni na Omišu ili su slabo izvođeni, jel? Druga zanimljivost, osim što će biti, dakle, što se pjevaju zadani napjevi, da u toj večeri klapa mora brojati od 4 do 6 članova. Može nastupati u toj večeri muška, ženska ili mješovita klapa. A na repertuar se vraća i autorska večer, odnosno večer koja će biti posvećena jednom od autora. Te večeri, autorske večeri, niz godina su se održavale na Omišu, bile su jako dobro primljene kod gledatelja, jer su nenatjecateljskog karaktera, tako da klape pjevaju onako opušteno i za svoj gušt i te večeri budu stvarno kvalitetne. Ove godine autor koji će nam se predstaviti u toj večeri je skladatelj, kompozitor Živko Ključ. Prošle godine održan je jubilarni 50. festival, a tim povodom ova posebna manifestacija dobila je svoju monografiju koju je napravila Herci Ganza, a na preko 500 stranica sastavljena je čitava povijest festivala u prvih 50 godina. Ta monografija na 566 stranica bavi se povijesti Omiškog festivala kronološki od 67. godine pa sve do 2016. do jubilarnog 50. festivala, uključujući i njega. Sa hrpom fotografija, bogatim legendama ispod tih fotografija na kojima piše ko se sve nalazi na slikama, kojim su prigodama i trenucima fotografije nastale. Klapsko pjevanje nalazi se na popisu nematerijalne UNESCO-ve baštine, a veliku ulogu u tome odigrali su ljudi koji su osnovali ovaj festival. Što se tiče samog tog procesa dodjele te nagrade, festival je tu nije imao veliku ulogu, tu treba zahvaliti nekakvim drugim pojedincima izvan festivala, ali posebno značaj festivala je itekako velik, jer pitanje je da nije bilo nekih entuzijasta koji su još tamo davni 67. godine osnovali Omiški festival i krenuli s tom pričom i uvidjeli kulturološki značaj za našu državu te klapske pjesme. Pitanje je što bi bilo sa klapskom pjesmom, bila ona zamrla i bili se razvijala u ovome smjeru kojim se danas razvija. Gradonačelnik Omiša Ivo Tomasović rekao je kako je ovaj festival od izuzetne važnosti za grad na Cetini. Više od pola stoljeća
festivala Dalmatinski klap u Omišu, promocije dalmatinske klapske pjesme kao dijela kulturne baštine baš u Omišu. Pa za grad je od iznimnog značenja, dakle promovira grad u svakom pogledu, još pogotovo ako znamo da je dalmatinska klapska pjesma proglašena nematerijalnom kulturnom baštinom strane UNESCO-a, onda je itekako bitno to da se festival dalmatinskih klapa odvija u Omišu i da je centar svih klapskih zbivanja upravo tu u Omišu. Brojni turisti ostanu zapanjeni kad vide festival klapa, što daje još jednu vrijednost ovoj manifestaciji za grad Omiš. A što se tiče klapa i klapskog pjevanja, važnog ovog festivala je neprocjenjiva. Danas na prostoru Hrvatske i dijaspore djeluje preko 500 klapa. Svakodnevno nastaju nove klape, a u svemu tomu ulogu ima i Omiški festival klapa, koji je samo svojim postojanjem, ali i djelovanjem spasio klape i klapsko pjevanje od egzodusa. Nakon prve trke grad Sinj uništa. Tako bi se alkarskim rječnikom mogao opisati pokušaj konstituiranja Sinjskog gradskog vijeća. Detalje zna naša dopisnica Dijana Filipović-Grčić. U gradskoj vijećnici jučer je održan prvi pokušaj konstituiranja gradskog vijeća grada Sinja. Budući da jedini istaknuti kandidat za predsjednika gradskog vijeća, Anđelko Bilandžić, nije dobio potrebnu većinu, vijeće nije konstituirano. Konstituirajuću sjednicu otvorio je Neven Čurković iz Ureda državne uprave, a potom su novoizabrani gradski vijećnici svečano prisegnuli. Nakon što su jednoglasno izabrani mandatna komisija i odbor za imenovanje, pristupilo se izboru predsjednika i potpredsjednika gradskog vijeća. Jedinog kandidata za predsjednika gradskog vijeća istaknuo je HDZ i to svog čelnog čovjeka Anđelka Bilandžića. Međutim, Bilandžića je podržalo samo 8 vijećnika HDZ-a, dok je ostalih 13 bilo suzdržano. Tako je propao prvi pokušaj konstituiranja Sinjskog gradskog vijeća, a nova konstituirajuća sjednica bit će sazvana u roku 30 dana. Ukoliko se vijeće ne konstituira ni u drugom pokušaju, u roku 30 dana sazvat će se i treća konstituirajuća sjednica, a ako se gradski vijećnici ni tada ne dogovore, slijede novi izbori. Komentirajući činjenicu da nije dobio podršku većine gradskih vijećnika, Anđelko Bilandžić je kazao kako je to pokazatelj da se nije dovoljno razgovaralo. Nije bilo velikih razgovora, do sada su se vodili samo neslužbeni razgovori. Na pitanje zbog čega nisu dali svoga kandidata za predsjednika gradskog vijeća, dr. Stipislav Jadrijević kaže kako je njihova nezavisna lista dobila povjerenje građana za formiranje izvršne vlasti, no da nemaju većinu u gradskom vijeću, te smatra da bi trebali s nekim u koaliciju kako bi grad Sinj u buduće mogao broditi mirnim vodama. Tako smo odlučili da nećemo imati svog predstavnika za predsjednika gradskog vijeća. Nastavit ćemo pregovore i vjerujemo da ćemo uskoro naći solidno rješenje i da će se konstituirati gradsko vijeće. Pregovarali smo sa svim opcijama, ali još nismo stavili točku na i, kazao nam je dr. Stipislav Jadrijević. Vijećnik SDP-a Ante Milanović kaže kako njemu više ništa nije jasno. Mislim da je ovo nastavak rada prošlogodišnje gradske vlasti. Znači, bez dogovora, bez ikakvih razgovora, vrši se pritisak preko medija i javnosti da trebali biti lojalni gradu, što znači izabrati njih. Miro Bulj ističe kako je bio uvjeren da HDZ i nezavisna lista doktora Jadrijevića da su postigli dogovor. Njega su, kaže, pokušali kontaktirati tek 10 sati prije same sjednice, no tada je bilo kasno za bilo kakav ozbiljan rad i razgovor. Grad Sinj ne smije više čekati podjele fotelja, nego treba sadržaj, odnosno programe i rješenje problema koji tište građane Sinja, kazao je Bulj. Cijenjeni gledatelji, za kraj vas podsjećamo na važnije teme vijesti. Splićani spriječili ovrhu nad malim djetetom, dječak ostaje s majkom. Turistička sezona u punom jeku, pune ruke posla ima Splitska čistoća. Kaštelani proteklih dana putovali kroz tradiciju i običaje u okviru 8 dana tradicije. Objavljen program ovogodišnjeg Omiškog festivala počinje posljednjeg dana mjeseca lipnja. Toliko u današnjem izdanju vijesti televizije Jadran. Ostanite s nama i u nastavku. Lijep pozdrav!